Odbijanjem izmjena izbornog zakona, ali i jučerašnjom blokadom u državnom zastupničkom domu rasprave o radu Centralne izborne komisije, SNSD i HDZ sve očitije žele zadržati status quo. Takav status znači i mogućnost brojnih malverzacija prije, tokom i nakon izbora. Zbog toga će sve su prilike uskoro biti dovedene u pitanje položaj pojedinih, a možda i svih članova Centralne izborne komisije. Centralna izborna komisija potpuno je izgubila kredibilitet i povjerenje i građana i stranaka, tvrde brojni državni zastupnici. Zbog toga se uskoro može očekivati inicijativa za smjenu svih ili pojedinih članova koji se sve češće dovode u vezu s određenim političkim opcijama. Koristeći proceduralne vratolomije, SNSD i HDZ su spriječili da o tome se govori u parlamentu, ali nas neće spriječiti da se udružimo svi zajedno i već sada 12 političkih stranaka je u nekoj vrsti saradnje u neformalnoj koaliciji za fer i poštene izbore. Na isti način kako su izabrani, mogu biti smijenjeni jer niko nije vječan, pa ne članovi CIK.